Vjerujte, do ulaska Austro-Ugarske carevine u Bosnu, kad se povuklo Osmansko carstvo, nije bilo, vjerujte, ni Srba, ni Hrvata. Sve su to bili Bošnjaci. Jedni muslimani, jedni pravoslavci, jedni katolici. Kasnije će nastupiti tu u sredinom 19. vijeka dvije velike propagande. Ova Austro-Ugarska, da se svi katolici prevedu u Hrvate nacionalno, a onda srpska propaganda da se svi pravoslavci prevedu u Srbe. Srbi iz Bosne se neće nigdje osjetiti. Oni ne dopuštaju nikome da prisvoji naziv Bošnjak za sebe, jer smo i mi Bošnjaci, niti jezika, jer smo i mi tu u Bosni i nikud iz Bosne neće. Znaš, Bošnjače, nije davno bilo, sveg mi svijeta nema 15 ljeta, kad u našoj Bosni ponositoj i junačkoj zemlji Hercegovoj, od Trebinja do Brodskih vrata nije bilo Srba ni Hrvata, a danas se kroz svoje hire oba stranca ko u svome šire, a danas se kroz svoje hire oba stranca ko u svome šire. I još nešto čemu oko vješto, hrabri ponosi srce junačko, nada sve se začuditi mora, oba su nas gosta saletila, da nam otmu najsvjetlije blago, naše ime ponosno i drago, da nam otmu najsvjetlije blago, naše ime ponosno i drago. Znaš, Bošnjače, nije davno bilo, sveg mi svijeta nema 15 ljeta, kad u našoj Bosni ponositoj i junačkoj zemlji Hercegovoj, od Trebinja do Brodskih vrata nije bilo Srba ni Hrvata, danas se kroz svoje hire oba stranca ko u svome šire, a danas se kroz svoje hire oba stranca ko u svome šire. Da li se slažete da smo Bošnjaci i mi Srbi i Hrvati, da i mi potičemo iz Bosne i da je Bosna naša matična zemlja?